sifon od 44 tisuće kuna, kakav je ugrađen i više njih na sljemenskoj žičari. Nešto što košta 100 kuna, što je trebalo biti naplaćeno maksimalno 200 kuna, na kraju je naplaćeno 44 tisuće kuna tijekom ove sjednice gradske skupštine. I svi koji dignu ruku za proračun, dignuli su ruku i da se subvencionira Z, što nije problem, ali od strane Z-a je podmiren trošak ovakvih sifona na žičaru. Vjerojatno je kvaka u tome što tu unutra postoji jedan ventil i zbog toga je to poskupilo. Jer ne vidim drugi razlog. Gradonačelnik je to potpisao i ovo je izuzetno vrijedna stvar, evo, koja će biti izložena danas ovdje.